Naši osnovni politički ciljevi su suzbijanje korupcije u politici, gospodarstvu, pravosuđu, zdravstvu, obrazovanju i u drugim osjetljivim djelatnostima. Neposredno s tim povezana je i borba protiv organiziranog kriminala, koju nažalost ne prepoznajemo. I ono što smatramo istočnim grijehom Hrvatske države i demokracije, to je ispravljanje pretvorbenih nepravdi i kažnjavanje ratnih profitera. Tu, nažalost, nije bilo ozbiljnih rezultata. Jest, puno je vremena prošlo, ali mislimo da se neke stvari mogu ispraviti i dati pozitivne i ekonomske, a još bih više rekao i moralne učinke za hrvatsku budućnost. Naša borba protiv korupcije temelji se na tri reforme: javnoj upravi, zakonodavstvu i pravosuđu. To su tri segmenta koja građani percipiraju kao nedovoljno izgrađena i nekvalitetna. Mislim da bi se teško u ovoj dvorani iko našao sa suprotnim tezama. I ono što je bitno, SDP ima političku volju da zaista promjene i provede. Što nudimo Hrvatskoj? Poštenu i odlučnu politiku i političku volju i znanje, stručne i poštene institucije i mehanizme, barem za njihovu izgradnju. Nudimo moral koji se, nažalost, vrlo često gubi iz politike i dnevne društvene prakse kao temeljnu vrijednost politike i pravosuđa i rad na promjeni sustava društvenih vrijednosti, tako da one klasične, građanske, socijalne vrijednosti, vrijednosti socijaldemokracije budu ugrađene u temelje hrvatskog društva. Što nas razlikuje od HDZ-a? HDZ ima papire i strategije, to ne možemo poreći, ali nema akciju. Reforme se, nažalost, fingiraju, posebno pravosudne, da li zato da se čuvaju privilegiji raznih lobija ili zato što se misli da se možda može obmanuti Europu i građane. Mi mislimo da to nije niti moguće, niti potrebno. Vidljiva je pasivnost i neprovođenje reformi, čime se potiče zapravo korupcije i bezakonje, jer ako se na takve pojave korupcije organiziranog kriminala ne reagira kako treba, naravno da one cvjetaju, pa i neovisno o želji i vladajuće i opozicijske politike i društva u cjelini. SDP ima i strategiju i sposobnost da to promijeni i sasvim sigurno od iduće godine ćete to vidjeti i na djelu.